Moje ime je Antun Perić, ja sam rođen rodom iz Konavala, Dubrovnik. U Dubrovniku sam završio gimnaziju. Ne znam koje godine, ja mislim 65. Ne sjećam se, zaboravio sam. I pošao u Zagreb, studira književnost i francuski. U to samo vrijeme u Dubrovniku ja pisao pjesme i slikao pomalo. Zapravo prvu sliku koju sam ja ikada prodao bila je maturalna izložba u Sponzi. Jedan motiv Dubrovnika ovako u bojama, vodenim bojama na papiru. Kada sam bio u gimnaziji, na sreću, veliki književnik naš, Feđa Šehović, je bio moj teacher, kako se kaže, moj profesor. I Feđa je u to vrijeme isto tako radio na časopisu Dubrovnik i štampavao moje pjesme, dosta često. Tako da sam ja u to vrijeme objavio nekoliko pjesama, možda bi 2-3 godine sam objavio Dubrovnik po jednu pjesmu ili dvije. I to je bila velika stvar za mene onda, biti objavljen u Dubrovniku. Živjeti u New Yorku je interesantno, ali veliki je napor. I treba neki odmor od New Yorka. I zato dolazim često ovdje. Isto tako dolazim ovdje, dobijem inspiraciju. U Konavli imaju u Dubrovniku. Recimo, jako mi je drago da je ova izložba bila omogućena u Dubrovniku od Matice hrvatskih iseljenika i Maja Mozera, da su to učinili. Jako mi je drago jer ta izložba znači neki povratak za mene. Jer ja nisam ništa izlagao u Dubrovniku. Nikada. Osim tog puta iz gimnazije. Svaki put kad dođem u Konavle u Dubrovnik, to je velika inspiracija za mene. I ovu izložbu sam slika, 12 slika sam napravio upravo za Dubrovnik. Kultura je grada ostala ista. A zapravo nema nekih velikih promjena, ali ima promjena u duhu. Od kada je Dubrovnik postao i Hrvatska samostalni, to je nešto u meni promijenilo. Ja sam svakako tu promjenu vidim svaki put kad dođem. Da je Dubrovnik konačno hrvatski grad, da smo slobodni, da imamo naše izbore. Vidim slobodu, veliku slobodu Dubrovnika. Svakako ta sloboda donosi i lijepo i nelijepo. Ali sa vremenom lijepo i ono što je lijepo i što je važno i što je inspirativno ostaje. Ja sam rastao u staroj Jugoslaviji sa Titom, sa strahom onim u meni. Komunizam je uvijek bio neki strah i kojeg se nije lako riješiti preko noći. Ali Dubrovnik i njegova kultura i njegovi umjetnici koji žive ovdje, ja to vidim kroz njih isto tako. Pjesnike, umjetnike, pisce koji zovu Dubrovnik njihov grad i njihov rodni grad zapravo. Ja se isto tako osjećam kao u rodnom gradu. Promjene su velike i ogromne. To je jedan put u životu se može nešto tako dogoditi, osjećati. A što se promijenilo na dobro je taj duh i inspiracija dubrovačka, da se mi osjećamo potpuno slobodni. Što se promijenilo na loše je veliki pritisak. Može biti previše turista, previše grad je
jako teško je doći, jako je teško naći parkiralište i jako je teško kreta se ulicama. Ali to je dio, ali ipak to ne možemo zabraniti. Pošto je sloboda ne zabranjiva ništa, to će s vremenom se riješiti, ja mislim. O Dubrovniku se zna više u Evropi. Amerikanci su malo udaljeni od Evrope i od tog Dubrovnika, ali s vremenom, ja mislim, oni to otkrivaju i postaju svjesni. Pogotovo za njih dvije godine, otprilike, vidim da je Dubrovnik u New York Times piše o Dubrovniku. I Amerikani vole vidjeti u njihovim novinama što, recimo, New York Times piše o Dubrovniku. I plašio ih je taj komunizam, ih je dosta godina plašio, držao na distanci. I to su sve bile neke prepreke. Sada, međutim, tih prepreka više nema i Amerikanci se osjećaju slobodni da dolaze u Dubrovnik i da otkriju dio svijeta koji nisu nikako poznavali prije. Što piše New York Times o Dubrovniku? Konavljeni su narod na svoj način pomalo. Imaju njihovu ludu slobodu koje vole i koje ne otpuštaju. Ali isto tako znaju da su dio Dubrovnika. Jer ta naša kulturna baština je povezana sa Držićem, sa Ivanovićem, sad rekao tačno njegovo ime. I to su Konavljani svjesni toga, i ja isto tako. Jer ta naša kulturna baština je previše povezana sa Dubrovnikom. Bez Dubrovnika mi nemamo puno. Imamo dobro vino, dobru rakiju, dobro povrće i te stvari, ali isto tako imamo dubrovački mentalitet i dubrovačku sklonost, kako se kaže, ne znam. Identitet je nešto što drži u životu grad ili državu ili jedno malo područje, kao što su Konavle. U svijetu New York isto tako je jedno malo područje koje ima svoj identitet. Zahvaljujući onima umjetnicima i ljudima iz cijelog svijeta koji dolaze tamo i ostavljaju njihov nešto od njih. Tako Dubrovnik ima taj identitet preko svoje povijesti, preko svojih savremenih ljudi, umjetnika koji živi ovdje i pisaca koji doprinose svaki dan nešto toj baštini. Konavle isto tako imaju njihov identitet i su sačuvali ona sela koje već postoje stotine godina. Oni su ponosni njima i idu naprijed. Identitet je isto tako da se ne zastaje, nego da se ide naprijed. I ja to vidim da se ide naprijed u Dubrovniku, u Konavlima, u New Yorku. Da ljudi doprinese ono njihovo nešto najbolje i ostavljaju tu. Opet se vraćam toj kulturi koja je kao neka opna, kao neka koja zamotava sve, kao jedna površina na umoru, kako se zove ona koraljna opna, koja je zadnji taj sloj drži taj identitet živ. I za Amerikanca koji dođe ovdje, svakako začudi ga ta Dubrovnik ima jako originalnu strukturu, arhitektonsku strukturu. Crkva, Stradun je jedinstvena ulica na svijetu. Ja nisam vidio takvu ulicu kao što je Stradun nigdje drugo na svijetu. Tako mramornu i lijepo
glatku i osvjetljenu. Pored toga, Dubrovnik ima svoju literarnu, kako se kaže, književnu baštinu na kojoj danas radi. To su naši poznati pisnici i pjesnici su ovdje. Paljetak Feđa Šehović, koji je bio moj profesor u gimnaziji i koji me naučio stvarno kako pisati. Ja još pišem uvijek. I svakako čovjek koji dolazi iz svijeta, iz neke druge sredine, iz neke druge kulturne sredine, nalazi u Dubrovniku nešto što ga motivira i otkrije. Recimo same zidine ovog grada, koje su nekada bile za spasavanje Dubrovnika, opet su nas spasili prije 20 godina, 25 godina nedavno su nas opet spasili. I te zidine su sagrađene na tako originalni način, tako lijepi način. Ogromne su i posao je stoljeća. Lijepota ovog atrija ovdje je previše i mirnoća, a to nije samo jedan atrij ovdje u Dubrovniku. Vidim budućnost da će Dubrovnik i kao naša hrvatska zemlja i kao naše Konavle biti dio Evrope. A što to znači biti dio Evrope? Znači da će biti lako pristupačne. Jer kada treba čovjeku koji dolazi u Dubrovnik, kada mu treba viza, pa mu treba promijeniti novac, pa mu treba promijeniti puno stvari, slab saobraćaj. Sada imamo jako dobar aerodrom koji sa cijelim svijetom su povezani tako lijepo i lako. U budućnosti vidim, kada postanemo pravi dio Evrope, da će to biti velika stvar za nas. To je tako važno. Da smo čisto uklopljeni u Evropu, bez pitanja, to je... Jesmo, ok, veliki dio moga života smo bili uvijek iza ove željezne zavjese. A ta željezna zavjesa ne samo da je stvorena neku fizičku udaljenost, nego mentalnu udaljenost. I to je jako teško. To uzimlje generaciju da Francuzi ili Amerikanci to vide i osjete. Ja vidim budućnost Dubrovnika, opet da ponovim što sam rekao, da bude dio te Evrope i svijeta, kulturni dio i ekonomski dio, gdje nema prepreka nikakvih, nego slobodno kretanje, da se dolazi u Dubrovnik kada se hoće i gdje se hoće. To Dubrovnik pruža. Da više nećemo biti stranci u Dubrovniku, da ćemo biti posjetioci i dolaziti živi ovdje koliko hoćemo i kako hoćemo. Da se te granice potpuno otvore, da ih više nema, da se potpuno unište te granice. Ja mislim da to ovaj novi život Dubrovnika pruža nama svima. Mojim prijateljima iz Hrvatske, iz Konavala, isto tako mojim prijateljima iz New Yorka, iz Pariza, da ih slobodno mogu poslati u Dubrovnik, pođite i budite inspirisani. Budite, kako se kaže, inspirari, nadahnuti, budite nadahnuti, to je moja poruka. Budite nadahnuti jer je Dubrovnik potpuno otvoren vama, cijelome svijetu.